Velik praznik amaterskog sporta održan je prošlog tjedna u Rovinju, Poreću i Puli. Više od 3000 mladih sportaša stiglo je na raznovrsna događanja vezano uz 6. izdanje projekta Youth Movement Power, odnosno snaga djece u pokretu, koji se u tri istarska grada održavao od 17. do 20. travnja. Mladi sportaši došli su iz Austrije, Njemačke, Poljske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske, a jedna nogometna ekipa čak iz dalekog Hong Konga. Rovinjskom rivom u mimohodu, koje su predvodili domaće mažoretkinje, prošlo je čak 46 klubova. 20 iz Hrvatske, 12 iz Austrije, po 4 iz Njemačke i Mađarske. Dvije iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, te jedna iz Hong Konga. Što večeras možemo za vas prvi put da otpjevamo jednu pjesmu koja je namijenjena svoj djeci. Dajte molim vas za početak aplauz za ove divne cure, pogledajte kako su djete. Himnu turnira Kao sva djeca uz pratnju dječjeg zbora sa Krka izvela je autorica pjesme Maja Sara. Spektakularan program otvaranja uveličali su svojim nastupom dvije skupine rovinjskih mažoretkinja. Projekta Snaga djece u pokretu kao i svake godine je da okupi se što više djece i na zajedničkim terenima sa djecom sa teškoćama u razvoju, djecom koja nisu potrebita, da odigraju turnir, da se uživaju ovih 3-4 dana u Rovinju i naravno da prenesu ovu lijepu ovoga priču i dalje u svijet. Ste li zadovoljni odazivom i brojem sudionika?
Pa naravno, jesmo to nama kao organizatorima, kako da kažem, je uvijek ovoga, neka motivacija da radimo što više i što bolje i nadamo se da ćemo i u sljedećim godinama isto imati još više učesnika sa još više sportova, a samim tim ovaj projekat onda se širi, pošto već i je sad u tri grada, Rovinju, Poreču i Puli, pokušat ćemo da obuhvatimo i druge istarske gradove, da ovaj projekat stvarno bude od važnosti za Istarsku županiju. Koja je poruka sa ovog skupa, sa ovog projekta, sa ovog druženja? Pa evo, kao prvo, pogledajte ovog mladog gospodina koji trenutno je tu, molim vas, dođite u kada. Evo, nećemo, ovoga, dulje, kad su ovakve zvijezde sa nama, sve je lakše, možemo reći. Ali ukratko, evo, ovih dugi niz godina, dođi da daš par reći. Mir za džomba. Dobar dan, kako smo? Pa ja sam ovdje slučajno šetam pa sam sreo ovaj. Otkuti! Evo, ja pokušavam svake godine doći kad god mogu, svake godine imam sve više i više djece, ovaj, pa je to sve teže i teže, ali evo, uvijek, do sad uvijek uspijem ispoštovati. Divno, krasno, svaki put kad dođe, svake godine sve veće, sve kvalitetnije, uvijek posluži vrijeme, na terenima puno djece, evo sad sam prošao ovdje, vidio sam desetak ekipa, samo tako naprijed i nadam se da još ovakvih zanesenjaka ludih da će ih biti još u Hrvatskoj, inače ja ga se nama što se tiče sporta. Hvala lijepo. Legenda. Sad ću doći samo da još par riječi kažem. Pišite nam malo ovaj projekat. Pa kao prvo, znači projekat Snaga djece u Proketu je sastavljen od više segmenata. Jedan od njih je nogometna, rukometna i tenis turnir Croatia Trophy. Drugi je turnir Special Power Lige, također nogomet, rukomet, tenis. Dio aktivne Hrvatske koji je skoro svake godine sa nama i podržava nas zajedno sa mentalnim treningom. Simpozij na kojem smo imali stručne suradnike, stvarno jak simpozij gdje objašnjava problematiku i pristup toj djeci u trenažnom procesu. Hrvatski nogometni savez stvarno veliki partner u ovoj priči, kao i Hrvatski rukometni savez, zaklada Mateo Kovačić, naši dragi sponzori Maistra, grad Rovinj, rukometni klub Rovinj, te svi ostali rukometni nogometni klubovi koji sudjeluju u ovom projektu. Zaista nešto veliko, lijepa rukometna priča, nogometna, teniska, sportska priča i nadamo se da ćemo ovo dalje širiti na ovakav način. Projekt Snaga djece u pokretu promovira sportske aktivnosti kod mladih u njihovom formativnom razdoblju te povezuje najmlađe, njihove roditelje i trenere. Podsjetnik je to cijelom društvu na iznimnu važnost sporta za tjelesni i mentalni razvoj djece. Tijekom tri dana turnira održan je bogat sportski program uz nastupe ekipa iz cijelog svijeta. U sklopu projekta održan je turnir na kojem su mladi sportaši u dobi od 9 do 17 godina igrali rukomet, nogomet i tenis. Rukometni turnir igrao se u dvije sportske dvorane. Evo, rukometni dio ove godine je iznimno jak. Imamo 7 kategorija, 3 ženske i 4 muške kategorije. To su dječaci i djevojčice 2002, dječaci i djevojčice 2004, dječaci i djevojčice 2006 i dječaci 2008 godište ove godine. Iz nekoliko zemalja, znači tu su nam iz Njemačke, iz Poljske, iz Austrije, iz Mađarske, vrlo jaki klubovi koji nam već dugi niz godina dolaze. To je potvrda dobrog rada ovog turnira i prepoznati kao jedan od jačih turnira regionalnih za mlađe dobne skupine. Pa mi smo već druge godine ovdje, jako lijepa manifestacija, dobre ekipe, dobra atmosfera, dečki su zadovoljni, smještaj odličan, Rovinj kao grad prekrasan i drago nam je što smo ovdje. Super, hvala. Sudjelovanje na turniru nama predstavlja razvoj općenito djece, ne samo fizički njihov razvoj, već i neke psihološke, psihičke socijalizacija. Najprije oni su smješteni svi, ajmo reći, u jednom selu, Vilas Rubinu, zajedno se druže i cure i dečki svih godišta, ne samo u jednom klubu, nego cijela, svi sudionici turnira i mislim da je to najvažnije, kako se zove, od svega, no, eto. Kako se sjeća? Super, tu sam već treću godinu za redom i zbilja zabavno je, sa prijateljima sam, a
i trudimo se uzeti medalju svake godine i biti što bolji. Iz Bjelovara, došli smo tu malo u Rovinju igrati prvi turnir u Rovinju. Baš ono, velike to doživljaje, nikad nisam igrala tak nekakvu tekmu gdje je tolika navijanje, gdje se deru ljudi, gdje se viču ajde Lara vrani i to. I stvarno je to doživljaje za naučit nešto za buduće ako se budem bavila rukometom. I really enjoy this tournament because we come for really far from Hungary and we want to play different with different countries and we enjoy it and we love playing handball, so we want to play. Paralelno s teniskim i rukometnim turnirom održan je i nogometni turnir Special Power League koji je namijenjen djeci s poteškoćama u razvoju. Njima sport, uz nužnu tjelesnu aktivnost, pruža i priliku za ravnopravno uključivanje u društvu. Ne moramo niti govoriti koliko to za našu djecu znači, vezano za njihovo veselje, njihovu integraciju u društvu, njihovo bavljenje sportom, zdravom životu i svemu osnovnom što je vezano uz takmičenje, igru i život. Igramo sa ekipom. Ovo je naša momčad koja se sastoji od dječaka sa posebnim potrebama. Mi smo došli na ovaj turnir prvi puta. Jako smo zadovoljni sa organizacijom, sa smještajem. Pohvalio bi organizatore i poželio da ovaj lijepi početak tako isto i završi. Bravo, dečki! U Rovinjskom domu kulture održan je i simpozij pod nazivom Edukacija trenera, na kojem su uz roditelje i stručne suradnike za rad u sportu s djecom s teškoćama u razvoju sudjelovali liječnici i treneri. O terapeutskom modelu poticanja pozitivnog ponašanja i korigiranja negativnog kroz povezivanje i podržavanje potrebitih osoba govorila je magistrica psihoterapije Mihaela Nešić-Karaselimović. Bojana Miličević iz kluba malog nogometa Mungosi govorila je o radu s djecom s teškoćama u razvoju u malom nogometu, a Marko i Ana Marija Dragičević iz zagrebačkog tenis kluba Travnjak za djecu s autizmom izlagali su o fitness autizmu i pristupu trenažnom procesu. Trenutno imamo 40-tak polaznika. Ovo je naš prvi dolazak na turnir. Dolazimo sa nekoliko djece koja će sudjelovati sutra i na svom malom natjecanju. Ono što želim reći je da je za njih ovo jedna velika i važna prilika s obzirom da su djeca s autizmom često puta izolirana u društvu, teže sklapaju prijateljstva, općenito nekakav socijalni život i njih i njihovih roditelja je poprilično drugčiji i teži od našeg. Tako da u principu ovo je jedna lijepa prilika i nadam se da će se naša djeca dobro zabaviti. U sklopu simpozija održana je i radionica takozvanog mentalnog treninga s temom emotivna samokontrola u svakodnevnici, o tome kako zadržati svoj mir i ne posustati u svakodnevnim izazovima modernog užurbanog života i usklađivanja poslovnih i privatnih obaveza. Psihologinja i mentalna trenerica Ana Kozmut govorila je o jedinstvenoj tehnologiji treninga, pristupa i alata s ciljem razvoja mentalnih sposobnosti kod onih koji žele ostvariti svoj puni potencijal. Danas smo govorili o mentalnom treningu kojeg možete koristiti kako bi unaprijedili sebe. Zašto je važno unaprijediti sebe? Zato što danas ovdje pokušavamo napraviti velike stvari, zapravo uključiti što više djece s posebnim potrebama u sportski sustav. Tome služi i ovaj simpozij, ali isto tako i Aktivna Hrvatska koja pokušava i kroz mentalni trening i kroz vježbanje potaknuti cijelu naciju da se osjeća bolje. Projekt Aktivna Hrvatska, koji je stalni partner projekta Snaga djece u pokretu,
Pripremio je i besplatni zajednički trening s građanima na Trgu maršala Tita u Rovinju. Trening je vodio trenerski tim Kineziološkog fakulteta, dok je program svečanog otvorenja vodila popularna Renata Sopek. Dakle, ovo je sportsko-edukativni projekt koji se održava pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske već 7. godinu za redom. Drago mi je da smo evo drugi puta u Rovinju u sklopu projekta Snaga djece u pokretu. Iznimno važan pokret, iznimno važna akcija i inicijativa za sve mlade u Hrvatskoj. Ovo je jedna lijepa poruka i dalje u regiju. Jako je bitno da se mladi bave aktivnošću. Upravo je Aktivna Hrvatska apelira na to i zato se ova dva projekta tako dobro i slažu. Može zabacivanje. Dakle, kakva je situacija u Hrvatskoj što se tiče vježbanja i što bi poručila našoj populaciji Hrvatima? Pa evo, što se tiče tjelovježbe i pretilosti, zapravo u Hrvatskoj su statistike poražavajuće, kratko i jasno. Djeca imaju problema s pretilošću već u predškolskoj dobi, klinci u pubertetu apsolutno ne vježbaju. Biti evo Aktivna Hrvatska je jedan od mnogih projekata, ali naš je projekt stvarno najdugovječniji koji nekako potiče, educira ljude. Već 7 godina obilazimo Hrvatsku, svake godine vježbamo po drugim gradovima. S nama je tim liječnika, nutricionista, kineziologa. Ljudi mogu dobiti i izravno na licu mjesta bilo koju informaciju vezanu za neke pozitivne životne navike. Mogu trenirati s nama. Ja se nadam da ih na najbolji mogući način potičemo da postanu tjelesno aktivni. Dobar, otvori noge, još jedan zadatak, ok, još jedan zadatak za trup. Dakle, idemo lakat suprotno koljeno. Ovo dve se demonstriraj. Dakle, desnim laktom guramo se dolje, leđa se na ravno. Okay. Vježbamo redovito, tri puta tjedno i jako nam je dobro. I ja isto, dva puta tjedno. Imamo dobru trenericu, svaka je čast. Treniramo tri puta tjedno i čak pikado borimo se. I uvijek prvo mjesto dobijemo. Ja isto treniram dva puta tjedno i šetam puno, skoro svaki dan. I ekipa se... Zadnja dva. Veliki doprinos u realizaciji ovog zahtjevnog projekta dali su i mnogobrojni volonteri. Pa evo, na ovom projektu sad imamo skoro 20 volontera. Oni pokrivaju sve bitne pozicije, odnosno sve terene koje imamo, kako teren za nogomet, tako za rukomet. Imat ćemo određene volontere i na tenisu i isto tako i na terenima gdje se odigrava turnir za djecu s teškoćama u razvoju. Oni su na raznim pozicijama kao zapisničari, mjeritelji vremena, sva ostala neka pomoć oko terena, sve informacije možete dobiti od njih. U biti što god trebate, mi ćemo vam omogućiti. Prvi dan rovinjskog druženja začinio je svojim koncertom na rovinjskoj rivi popularni Neno Belan. Natjecanja su potom nastavljena na sportskim borilištima u Rovinju, Poreću i Puli sve do finalnih utakmica i podjela nagrada najboljima. Pobjednici nogometnog turnira bili su Budućnost Banovići u konkurenciji U16, Devetka Zagreb u U14, mladi nogometaši iz Hong Konga pobjedili su u kategoriji U11, Riječki Orient u konkurenciji U12 i 13, a Rijeka u U10. Na ženskom rukometnom turniru u sve tri kategorije najbolje su bile rukometašice Bajnoka iz Mađarske. Muške rukometne utakmice donijeli su puno više adrenalina i uzbuđenja kako na parketu, tako i na tribinama, gdje su roditelji igrača navijali kao da se radi o prvoligaškim utakmicama ili Ligi prvaka.
U kategoriji onih najmlađih igrača, rođenih 2008. prvo mjesto osvojio PPD Zagreb, koji u finalu sa 12-9 savladao mađarski Vespre. Odličan turnir, pripremali smo se za ovaj turnir dosta dugo, osim toga ovo nam je priprema za državno, protiv Vesprema smo igrali u skupini, pobjedili smo moj meč glatko, a ovo finale je bila prava borba. Dečki su dali sve od sebe i drago mi je da smo uspjeli pobjediti. Odigrali najbolje što smo mogli i imali smo čvrstu obranu i super je bilo. Ajmo! Finalna utakmica 2006. godišta između PPD Zagreba i austrijskog Fiversa iz Beča donijela je puno manje uzbuđenja zbog velike razlike u kvaliteti. Superiorni mladi Zagrepčani vodili su cijelo vrijeme i na kraju slavili sa velikih 29-10. Skupine igrali jako dobro, gotovo nismo primili više od 10 golova u skupini i onda smo u play-off igrali još bolje i tako došli do finala i na kraju pobjedili ovako s velikom razlikom. Drago mi je da smo opet drugu godinu za redom osvojili prvo mjesto. Svaka čast ekipi, svim trenerima i navijačima koji su nas pratili tijekom cijelog turnira i što su nam omogućili sudjelovanje. Mladi rukometaši Zagreba također su imali veliku potporu roditeljima. Već drugu godinu, barem što se moga sina tiče ovdje, odnosno onda ja kao roditelj da dođem pratiti ovdje ovaj završni dan, pa samo pozitivno mogu reći. Mislim, ovdje je pregršta ekipa, jako puno djece iz različitih krajeva Hrvatske, ali i susjedstva, i Slovenije, i Austrije, i Mađarske, i jako je lijepo to vidjeti. Djeca koje već u ovim ranim dobi stječu te radne navike sportskog obrazovanja. Imamo stvarno sjajne trenere, ja mogu govoriti iz perspektive naše momčadi, naše ekipe, sjajan i trener i cijeli stručni stožer, što je nama kao roditeljima jedna velika, velika utjeha da bez ikakvih problema pustimo djecu, oni su ovdje od srijede. Mi kad dođemo samo navijamo s tribina, nemamo pravo, ni što je i bolje, ja mislim da je to i bolje, ni da dolazimo pri njima, nego i samo mahnemo, pozdravimo, ali evo danas lijepo i slavimo, obzirom da smo osvojili turnir. Svi smo zadovoljni, mislim da smo igrali dobro, osvojili smo prvo mjesto i svi smo sretni sada. Koliko dugo treniraš rukomet i šta očekuješ? Pa, 3 godine i nadam se da ću postati profesionalni rukometaš. U finalu 2004. godišta između Zagrebačke Dubrave i Varaždina, koja je u regularnom dijelu završila 16-16, slavili su na kraju nakon izvođenja sedmeraca Varaždinci sa 20-19. Lepo je bilo i super ona ekipa. Bilo je super, osvojili smo prvo mjesto. Ne znam, dobro smo igrali skupa, koja ekipa. Ne znam kada što. Hrabri Varaždinci prvo mjesto proslavili su zajedničkim prvim ovogodišnjim kupanjem. Rukometaši slovenske dobove slavili su u najstarijoj konkurenciji igrača rođenih 2002. godine nakon što su u finalu sa 20-19 pobijedili austrijski Atzgesdorf.
Pa da, na turnir smo se prvo kod prvo pršli malo da se zabavimo, malo da se podružimo sa ekipom, da postanemo bolji suigrači, prijatelji. A išli smo utakmicu po utakmicu, išlo je dobro, pobjeda za pobjedu. Imali smo teške utakmice, ali uspjeli smo na svih. Uspjeli smo na svih pobjediti, to je glavno. I još jedno jedna velika aplauz za dečke, čestitka, bravo. Hoćemo, Tomaš! Dobili smo prvo mjesto, utakmica po utakmici, pobjeda po pobjedu. To je to, hvala za momci, hvala treneru koji je veliko toga od nas učinio i to je to. Nakon tri dana zajedničkog druženja u Istri, zadovoljni su bili svi, sportaši, ali i organizatori. Tri dana imali smo 3000 djece iz 9 zemalja svijeta, čak i iz dalekog Hong Konga. Kao organizator mogu samo reći da smo jako zadovoljni i da, ne samo, da su djeca ne samo pokazala iznimno sportsko ponašanje, nego su uspjeli svi skupa živjeti i trenirati i dobiti neka nova iskustva, kako sportska, tako i životna. The region of Rovinj is the perfect place for this kind of sports tournament, especially for the youth. They have a perfect impression here. And our partner HealthLife Academy, our Croatian member union, meanwhile in the CSIT, the International Workers and Amateurs in Sports Confederation, we are a global federation with more than 200 million members worldwide. Yes, and they are usually doing an excellent job. And sports for youth means sports for sociality, for the society, for integration, for inclusion. And this is really the reason to do sports, and this is very important for the society. Projekt Snaga djece u pokretu održan je pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, a poduprli su ga brojni poznati sportaši poput Mateja Kovačića, Slavka Goluže, Line Červara i Mirze Džombe. Iduće godine organizator namjerava u ovaj projekt uključiti grad Labin kako bi se obuhvatila istočna Istra, a 2021. Zagreb će biti domaćin svjetskih amaterskih sportskih igara. We'll be right back.